Fran Topić je s nama. Frane, teška tvrda utakmica u Osijeku, ali već se navikli. Osijek ima dosta dobru momčad. Koji su tvoji prvi dojmovi? Ponovno si dobio priliku kod trenera Biščana. Pa, prije svega drago mi je da sam dobio priliku danas u ovakvoj utakmici. Da, kao što ste rekli, teška utakmica, tvrda na kraju 0-0. Mislim da smo možda mogli koju šansu bolje izrealizirati i zabiti, ali iznerješeno je dobar rezultat. Već si neko vrijeme u prvoj momčadi, trener Biščan očito ozbiljno računa na tebe, dobio si nekih 70 minuta u derbi, evo sada protiv još jednog ozbiljnog protivnika. Kakvi su neki tvoji dojmovi, kako se stari igrači slađionice ponašaju prema tebi, kako ti to sve djeluje? Pa stvarno, prvog dana kad sam ja tu, svi igrači su prema meni fair i korektni i mislim da nema nikakvih problema. Drago mi je da dobivam priliku i nadam se da ću ubrzo zabiti još koji gol ili dodati asistenciju. Stavlja te trener Biščan na poziciju špice, evo danas si dobio priliku na desnom krilu, to je pozicija koju inače si igrao juniorima. Što tebi više odgovara, špica, krilo, što bi odabrao? Pa cijeli život sam igrao desno krilo, nekako se prirodnije osjećam na desnom krilu, ali mogu odigrati bilo koju poziciju koju trener zahtjeva. Frane, hvala ti, čestitke na još jednom nastupu i nadamo se da će brzo doći prvi gol. Hvala. Stefan Ristovski je s nama, Stefane, 0-0 protiv Osijeka i još jedna teška i tvrda utakmica, takvi derbi obično i bivaju. Koji je tvoj prvi komentar? Pa dobro, s obzirom da smo imali ogroman posjed lopte, sad ne znam tačno procenat, ali očito je falio taj završni pas. Nogomet igra zbog golova, tako da... Ali dobro, dobro, mislim da smo odigrali jednu solidnu utakmicu. Kao što ste rekli, Osijek nije lak teren i oni su još, hajmo reći, u trci za Europu, tako da kraj krajeva, mislim, eto, zasluženo remi. Za tebe je ovo bila na neki način posebna utakmica, jubilarna, okrugla stota u Dinamovom dresu. Možda je tvoja najbolja sezona ovdje od kad si došao na Maksimir. Odlično proljeće imaš iza sebe. Zabio si 4 pogotka. Kakve su neke impresije do sad svojim nastupima u tvojim nastupima u Dinamu? Pa ako već eto gledamo tako statistički, ne samo u Dinamu, mislim u cijeloj mojoj karijeri nisam imao, ajmo reći, ovakvu statistiku i ali dobro, meni je bitno, znate, kroz cijelu godinu moje izjave su vrlo jasni da meni je bitno taj kolektiv koji je bitan danas, a kolektiv izbacuje individualce. Ja sam ponosan na ovim momčadi koji smo došli do naslova, ali ponosan i na moj stoti nastup. Ovo je moj prvi klub koji sam dostigao do ovakav broj utakmice i sretan sam, presretan, ponosan sam na ovo. Ne želim stati tu, to sam rekao mnogo puta. Želim napraviti minimum još duplje od ovoga. Stefane, bila je momčad, pogotovo ovog proljeća, dosta pod pritiskom i rezultata i svakakvih stvari. Kakva je razlika bila igrati ovu utakmicu kad se malo rasterećeni, jer ipak se prošlog vikenda proslavili naslov prvaka, vjerojatno nešto drugčiji dojam ostavila? Pa znate kako, vrlo je teško stvoriti pozitivan niz rezultata. A mogu je lako izgubiti to kiksat. Dinamo, ja mislim, kroz ovih koliko već 20 godina, ja mislim da je izgradio takav gard da bez razliku na naslova koje smo mi donijeli, mislim da mentalitet je prije svega potreban i bitan. Tu ima mladih igrača koji trebamo tu prenijeti tu sliku i za budućnost. Mislim da Dinamo bez razliku na naslova koje smo mi donijeli, mislim, treba na neki način i profesionalno završiti sezonu sa pobjedom. I sada te još pitamo, spomenuo si mlade igrače, evo malo čas smo razgovarali s Franom Topićem, rekao je da u ovoj slačionici ima puno uzora. Kako se tebi čine ti mlađi igrači, kako se adaptiraju i prilagođavaju u momčadi? Puno juniora sad među vama. Pa da, na njih, ja tako uvijek kažem, teren je taj najbolji koji pokazuje. Ja sam bio nekad mlad, danas ja mislim da taj mladi svijet je na vlast. Oni komandaju danas, kod njih su... Pa, love se okreće oko njih, tako da danas u nogometu nema mlad star, danas imaš samo jedan teren 11 na 11 i mislim da je to je pravi pokazatelj na čemu su. Stefane, puno ti hvala. Hvala vam.